Mislim da je svima jasno da ono što se tjednima pričalo, a zbog određenog i medijskog rata bilo možda neshvaćeno ozbiljno, sada se i dogodilo. Upravo je od jutra traju konzultacije premijera i bio je i ukrajinski veleposlanik i sa svim važnim resorima u Republici Hrvatskoj oko pomoći Ukrajine, oko jasne osude, oko sudjelovanja Hrvatske. Ovo što se događa u Ukrajini nije beznačajno, nije trivijalno i nije nešto što se nas neće ticati. Ne samo nas, nego cijele Europe i cijelog svijeta. Sutra se to može dogoditi i nama, a poglavito možda i u našim susjedstvu. I zato trebamo mi svi, i zemlje, i sve političke stranke, biti jasni i dvosmisleni u osudi ove agresije, a mislim da nam je sjećanje vrlo svježe na agresiju koju Hrvatska pretrpela. Ovo je bez presedana, ovo je najveća invazija vojna od Drugog svjetskog rata na području Europe, pa usudio bi se možda reći i svijeta. I to zahtjeva jasne i nedvosmislene osude i u tom smjeru vlada od jutros i djeluje i nastavit će dalje djelovati i u pomoći na sve moguće načine. Mislim dakle da se situacija sukoba mogla širiti? Pa sigurno ne smijemo biti slijepi na ovo i misliti da se to nas ne tiče. Znamo kakva je situacija u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, koliko bi odgovarala na ruskoj strani i otvaranje novih žarišta i sigurno to ono što moramo biti svjesni. Ovo nije nešto što se događa tamo negdje, to je nešto što će itekako imati impakt i na Hrvatsku i na cijeli svijet, pogotovo ako govorimo i o ekonomskim aspektima bilo kojeg rata, a znamo što znači ovaj energetski dio koji sada već u zadnjih mjeseci osjeća.